Od listopada do veljače će svi će putevi voditi na Osječki filozofski fakultet. Četvrti ciklus fuzije kroz različite će teme Osječkoj publici otkriti kakve tajne krije društveno-humanistička, ali i šira znanost. Imaćemo predavanje o popularizaciji volontiranja, zatim imaćemo predavanje o Pavku Izovima, što će naš poznati pizač Krešimir Sučević Međeral, bit će i razgovor o knjiženosti s Milenkom Jergovićem, a, bit će jedno zanimljivo predavanje o ulozi terapijskog psa u nastavi engleskog uh, uh, jezika, uh, nešto o medijima i pismenosti, uh, predstavit ćemo i knjigu našeg bivšeg studenta, Japanu, doba samuraja, što je zapravo i rijetkost da se netko bavi u našoj historiografiji i tome. Programi fuzije najavljuju se dva puta godišnje, početkom zimskog i ljetnog semestra. Dobrinos organizaciji daju različiti dijelovi ovog fakulteta, a sve s namjerom promocije znanosti te predstavljanja široj javnosti najnovijih znanstvenih istraživanja uz mogućnost kritičke rasprave. Započelo je tamo negdje početkom 2022. kada su se odlučile pod jednim kronim projektom uh, objediniti sve popularizacijske aktivnosti filozofskog u Osijeku, znači to su onda aktivnosti alumni udruge, Centar za interdisciplinarne istraživanja, Sjetička laboratorija, Otvoreno četvrtka i Ocijeka i katedri filozofskog fakulteta u Osijeku i tako je zapravo nastala fuzija, što je zapravo kratica filozofskoj zajednici i ja. Ovaj događaj najviše oduševljava studente koji na njemu sudjeluju u različitim ulogama. Fuzija studentima daje izuzetno nekakve nove zanimljive poglede na znanost. O mnogim zanimljivim temama se može nešto novo više naučiti i saznati. Zaista nam dolaze mnogi zanimljivi predavači i predavačice. Otvoreni smo za sva pitanja, dakle uvijek se tu povedu nekakve zanimljive rasprave. A što se tiče što studenti mogu dati fuziji, javljaju se sa nekakvim raznim prijedlozima o tome, koga bi se moglo iduće ugostiti, koje teme žuljaju današnje studente i današnje mlade, dakle, ali sve one koji dolaze na naše predavanja, tako da mislim da je to onako jedan odnos koji je ovaj, dvosmjeran. Sva predavanja su besplatna i otvorena za javnost, a detaljne informacije o programu mogu se pronaći na web stranici Filozofskog fakulteta Osijek.